Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas bih malo analizirala poziciju smrtnih grijeha u suvremenom civiliziranom društvu, jer držim da je to nešto što svi svjedočimo i nerijetko se pitamo kad je došlo do ovoga. Jel? Prije nego što krenemo, hvala vam što ste tu, hvala vam što me pratite, hvala vam što slušate reklame do kraja, hvala vam za sve komentare, također pozivam vas da iskomentirate i ovaj video i hvala vam svima koji radite sa mnom. Znači, već smo govorili o smrtnim grijesima i nekako sam ja pokušala rastumačiti sve te grijehe kao takve u cilju boljeg razumijevanja. Ono što smo samim tim elaborirali jeste da su ti smrtni grijesi u naravi uzrok svakog zala. Međutim, šta se događa u suvremenom svijetu? Na koji način, koja je suvremena manifestacija ovih smrtnih grijeha i na neki način suvremeno značenje? I prije nego što uđem u neka lamentiranja, teoretiziranja, ovo će biti video slobodnim stilom, želim da se razumijemo, ne postoji i ne smijemo relativizirati težinu smrtnih grijeha. Znači, smrtni grijesi će uvijek voditi u dekadenciju. Znači, dekadencija u pravom smislu riječi. Znači, neki vid propadanja i nazadovanja. I ono što je jako interesantno u suvremenom društvu, vi stvarno kad gledate, povijesno, i ne moramo ići tako daleko, mi živimo u vremenu obilja. Znači, pustite na stranu što smo možda privremeno akutno nezadovoljni. Vi kad pogledate svijet prije 100 godina i svijet danas, pazite, povijesno 100 godina je jako kratko vrijeme. Neki ljudi, hvala Bogu, žive 100 godina. Znači, mi stvarno živimo u jednom vremenu apsolutnog obilja. Pazite, vi pogledajte osoba koja se rodila 1910. Osoba koja se rodila 1910. u Europi je doživjela Prvi svjetski rat. Doživjela je, ako se rodila na Balkanu, pa doživjela i balkanske ratove. Pa Prvi svjetski rat. Pa razvoj fašizma. Pa Drugi svjetski rat. Pa Hladni rat. Pa sva ona previranja, Hladni rat, istok, zapad, čuda, pa na Balkanu rat 90-ih, pa 2000-ih. Znači, pogledajte koliko je to teških vremena. Razumijete? I sad, šta time želim reći? Mi živimo u relativno mirno doba od neke 2000-te nadalje. Stvarno je ovo neko relativno mirno doba i velika, ajmo reći, robna ekspanzija. Znači, neću ulaziti u ekonomiju i trgovinu, u te sfere ne bih ulazila. Međutim, i mi stvarno, nama ništa ne nedostaje. I osim toga, kada mi vidimo pravu prirodu čovjeka? Mi pravu prirodu čovjeka vidimo onda kada taj čovjek ima punu slobodu činiti šta želi. I izraziti se kako želi i kako misli. I sad idemo dalje. Znači, ljudi i u današnje vrijeme ljudi stvarno imaju slobodu. Stvarno nam u naravi ništa ne nedostaje. Nismo gladni, nismo žedni. I imamo slobodu izričaja. Znači, svi pričaju o demokraciji i slobodi govora. Istinska demokracija je u biti internet. I vi stvarno na internetu možete reći sve što želite, sve što mislite. I šansa postoji da ćete naći istomišljenike, ma koliko vaša mišljenja bila znanstveno neutemeljena.
I zapravo se stvarno stvaruje ona, ono predviđanje Andy'a Warhola kako ćemo, kako će u budućnosti svako imati svojih 5 minuta slave. Međutim, čemu je to dovelo? Na neki način to je dovelo do odsustva kritičkog mišljenja. To je dovelo do jedne opće ljenosti. Ljenost je smrtni grijeh. Ja se sjećam, bio je neki mimi i onda kaže, zamislite da vam je neko 60-ih rekao da ćete imati jednu napravu veličine dlana, to je današnji smartphone, u kom ćete imati pristup svem znanju i svim informacijama ovog svijeta, a vi ćete tu napravu koristiti da gledate, ne znam, smiješne videe životinja. Čovjek iz 60-ih bi na to rekao, to je nemoguće. Međutim, to je ono što se dogodilo. Ali šta to znači? To znači koliko lijenost prevladava. I mi stvarno danas, znači sa internetom, imamo sve informacije, međutim, uopće nemamo mudrost. I vi kad gledate svijet, onaj koji je mnogo vidljiviji i koji se jako čuje, zapravo sve manje ima mogućnost, sve manje ima zapravo sposobnost rasuđivanja. Pa vi pogledajte recimo emojis. Ljudi sve manje znaju izraziti emocije. Zašto? Zato što nema više one opisne komponente, toplo mi je oko srca kada vidim tvoju poruku, nego stavite neki emoji, neka srca, ovo ono, stikeri čuda i ne morate ni misliti. Vi zapravo unazađujete svoje kognitivne sposobnosti na taj način. Ali nije to samo internet. Imamo... Recimo, vi pogledajte problem pretilosti. Pretilost se javila zato što je nama jednostavno dostupna ta hrana, ali ne samo to. Moć marketinga je nevjerojatan. A marketing u biti, i pazite, ja sad ne želim reći da je marketing kao takav loš. On je rezultat razvoja tržišta, tako da nema ništa loše u marketingu, u ekonomskoj teoriji, ne. Ali marketing koristi u biti samo postojanje naše sklonosti tim smrtnim grijesima, ovo ne govorim u religijskom smislu, nego u psihološkom smislu, i to koristi kao element prodaje. I mi stvarno želimo, jel, kupiti više, imati više. I onda šta se događa ako se tu radi o hrani? Ljudi stvarno postanu pretili. Pa ima nekih, to sam slučajno naletila neki dan, mislim, monstruozni TV show Sestre od 1000 funti. Znači, njih dvije zajedno imaju, to je neki reality, njih dvije zajedno imaju, znači, 1000 funti, znači 500 kila. To je strašno. Znači, kako se to dogodi? Razumijete? Ali to je u biti šta? Neumjerenost u jelu i piću. I to je stvarno naš realitet. Pa imate škrtost. Ljudi stvarno postaju sve više pohlepni. Hoću sebi, jer ako imam ja više vrijedim. Moja percipirana vrijednost je veća. I ljudi propuštaju razumjeti da vrijednost nije određena, znači vrijednost čovjeka nije određena na vanjskim čimbenicima. Međutim, nama marketing šalje poruku da jeste. Zašto? Zato što marketing uopće ne zanima kako ste vi. Marketing zanima da proda svoj proizvod. I onda mi akumuliramo, jel, stvari, akumuliramo hranu i ostalo. Zapravo zabrazdimo u smrtne grijehe. Bludnost. Pazite, mi smo jako desenzibilizirani za bludnost. Već sam pričala o tome u samom videu. Međutim, da ne idemo u ekstreme, gledajte bazične stvari. Glazbeni videi.
Ja znam da se ja nerijetko iznenađam. Mislim, meni je to onako soft porn. To meni uopće nije glazbeni video. A držim da nisam baš prekonzervativna osoba. Znači, te granice se brišu mi kao društvo sve više ulazimo u te smrtne grijehe. I pravo pitanje je kako će to završiti. Srditost. Srditost se u biti, ekspresija te srditosti je u nekoj bahatosti. A svijet stvarno je postao poprilično, jel, bahat. Jer mi smatramo, znate u kom smislu bahat? U onom smislu smatramo da nam sve pripada i da na sve imamo pravo. I onda ako ne dobivamo to, mi tražimo svoja prava. Taman to bio i totalni nonsens. Pogledajte malo, samo pročitajte vijesti. Vijesti u zadnjih tjedan dana. Znači, ne izmišljam ja ovdje toplu vodu. I naravno imamo zavist, zavidimo drugima, zato kupujemo, zavidimo drugima i onda želimo se pokazati u boljem svjetlu, postajemo zločesti i postajemo oholi jer smo i bahati i smatramo da vrijedimo više. Međutim, šta ja time želim reći? Ja ne želim reći da smo mi kao društvo primarno isključivo loši. Samo želim reći da ma koliko je obilje učinilo naš život lakšim, pitanje je kada to lako postaje prelako i kada to lako postaje zapravo loše za nas. Jer znate, imate onu teoriju, to je jedna moja prija uvijek govori, kaže, dobra vremena ne stvaraju kvalitetne ljude. I stvarno je to pravo pitanje, koliko dobra smo mi izvukli iz dobrog vremena. I pri tome ja nisam za ideju da mi trebamo živjeti u nedačama, jer nema ništa plemenitog u tomu. Ali držim da je bitno redovito se kalibrirati i redovito si osvijestiti koliko nam je dobro, koliko smo bogati. I kad smo svjesni toga, ne dopustiti da to obilje u biti nas nekako strmoglavi u dekadenciju. Hvala vam na ovom razgovoru, hvala vam što me pratite, hvala vam što odslušate reklame do kraja, hvala vam na svim komentarima, hvala vam na svoj podršci. Ako želite raditi sa mnom, pošaljite mi mail, a do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!